Dobar dan, ja sam na Dobrodošli na moj kanal Umjetno življenja. Danas ćemo razgovarati o triangulaciji kao metodi manipulacije narcisa. Što je triangulacija? Triangulacija je taktika kojom narcisi izvlače i dobivaju svoju hranu i to tako da okreću ljude jedne protiv drugih. Tu se najčešće radi znači, o, narci, o, narcisu koji je u centru same dinamike triangulacije i dvije osobe koje narcis sukobi okrene jedne protiv drugih bez obzira kakva je bila prvotna relacija te dvije osobe. Često to znaju biti jako jako bliske osobe, međutim, narcis ih uspije zavaditi. Ovo je jedna od najučestalijih metoda manipulacije od strane narcisa, tako da ako imate iskustava s nas, sa narcisom, sigurno ste iskusili i na svojoj koži. Kako, na, kako izgleda triangulacija i kako se u njoj osjećate. E, zašto narcisi trianguliraju? E, narcisi trianguliraju zato što na taj način oni mogu izazvati, e, stvoriti ljubomoru. E, Zašto je to narcisima bitno? Znači, na koji način će narcis dobiti hranu ako vas učini ljubomornim? Ono što već znamo, narcisi su iznimno e, nesigurne osobe. Šta to znači? Ako je narcis nesiguran, on mora projicirati tu nesigurnost. Zapravo, on, on mora e, e, se osloboditi te nesigurnosti i kako narcis nije sposoban to činiti radom na sebi on zapravo prebacuje tu nesigurnost na drugu osobu odnosno na osobu koja je s njim znači svaki put kada narcis prebaci ljubomoru na vas on će se osjećati manje ljubomornim i više sigurnim ovo će ići ruku, uz ruku ruku pod ruku sa projekcijom što je isto jedna od metoda manipulacije. Šta to znači? Znači narcis će vas učiniti ljubomornim, ljubomornim ili ljubomornom i onda će uh, vas i prozvati za to. Reći će joj zašto si ti ljubomorna. <laughs> znači uh, ne samo da vas je izazvao, ne samo da je učinio da se vi osjećate loše ljubomorno, nego vas čak i proziva za to. E, ja znam što se meni znalo događati e, sa mojim bivšim. E, on bi izazvao u meni ljubomoru i onda bi rekao joj Bože zašto si ti ljubomorna? Ja nikad nisam ljubomoran. Ja prvo vjerujem sebi, ja sam prvo siguran u sebe. Znači to je znači, tipično izazivanje ljubomore i onda e, projekcija i onda kako sam se ja drugčije mogla osjećati nego iznimno, iznimno loše, jer onda bi se ja pitala pa šta meni fali, jel? E, nadalje, narcisi trianguliraju zato što na taj način oni e, stvaraju e, rivalstvo kroz usporedbu. E, šta to znači? Znači, e, kad vam pojasnim, e, to je najčešće kod e, ono dinamike u narcisoidnim obiteljima znači kada narcisoidni roditelj ima omiljeno dijete i ima crnu ovcu e, šta, šta narcis tu radi znači kako ide ova triangulacija narcis e, će stalno podcjenjivati znači, to dijete koje je crna ovca i e, stalno će ga uspoređivati sa tim preferiranim djetetom i što znači to omraženo dijete će se uvijek osjećati loše jer nije dovoljno dobro i samim tim će razviti u sebi stalnu potrebu i stalno će to raditi znači dokazivati da je dobro da je vrijedno pažnje da je vrijedno ljubavi s druge strane, omiljeno djete, bez svojih zasluga stoji na pjedastalu kod tog narcisoidnog roditelja. Međutim, nemojte se zavaravati. Umiljeno djete je jednako nesretno, ako možda i više nesretno od, tog crno, od te crne ovce. Zašto? Zato što čim učini neki uvjetno rečeno pogrešan korak. Znači, čim to omiljeno dijete učini nešto što narcisoidni roditelj ne želi, eh, narcisoidni roditelj će ga eh, ići crniti, uspoređivati sa, sa omraženim djetetom i pocijeniti ga i u tom omiljenom djetetu sram. Tako da, eh, to omiljeno djete zapravo eh, živi u stanju stalne, stalne konfuzije i stalne napetosti hoće li održati te nametnute visoke standarde koji su apsolutno nerealni ako je postavio taj narcisoidni roditelj. Jer i omiljeno dijete i ovca zapravo samo žele ljubav svog roditelja, a kad je taj roditelj narcisoidan postavlja se pitanje postoji li ta ljubav uopće. Je li? da bi znači dalje e, triangulira kako bi u kod žrtve izazvao osjećaj srama Naime, znači, narcis uspoređuje žrtvu ove triangulacije sa trećom osobom koja je navodno bolja, ljepša. Bilo što, znači se na bilo koji drugi način se izdiže iznad, iznad žrtve i ta žrtva se osjeća posramljeno i u biti se osjeća kao da nije dovoljno dobra i osim toga ovom taktikom triangulacijom narci stvara dinamiku zavadi pa vladaj i na taj način stvara kaos zašto stvara kaos zato što u tom kaosu narci vlada. jer ma koliko su suprotne strane sukobljene makoliko koliko suprotne strane e, e, Stva, ne vjeruju jedna drugoj, stvara se nepovjerenje, e, ljudi se udalje na taj način. Svi oni, znači te dvije su sukobljene strane, ostaju lojalne Narcisu i Narcis dobiva. Narcis dobiva i od jedne i od druge strane neovisno o scenariju zato što u triangulaciji uvijek će se sve vrtiti oko Narcisa. Zato je to jako česta taktika. Jel? Na koji način narcisi trianguliraju? Pa, narcis triangulira koketiranje. Znači, narcis će koketirati, pa će to poricati. Može to činiti na otvoreni način. Znači, to je već ovaj primjer iz mog života koji sam spomenula kada bi znači, on koketirao. I onda kad bi ja nešto rekla, on bi rekao, Bože, zašto si ti ljubomorna? Pa ja sam si, budi sigurna u sebe prvo. Jel? Ili će to raditi na jedan skriveni način i onda ako ga suočite, guaj ili ju suočite sa tim postupkom, naći će jednostavno reagirati sa poricanjem oko ja, pa nisam ja znala da nešto loše radim. Ja, pa nisam ja znala da si ti ljubomora, šta si ti ljubomora, to su gluposti, ma nemoj. To, to je jako opasno niste vi ljubomorni osoba otvoreno koketira s nekim i onda se još pravi bedasta nemojte se, nemojte se loviti na to e, jer šta narcisi nas jako dobro poznaju i narcisi znaju čemu smo mi skloni vjerovati i narcisi će to iskoristiti kontra nas znači nemojte to zaboraviti vjerujte svojoj stvarnosti Nadalje, narcis će vas triangulirati time što će vas isključiti. Znači, ili će, znači to se događa recimo kada u društvu odabire neku temu u kojoj vi apsolutno, apsolutno ne možete sudjelovati ili kada u nekim zajedničkim aktivnostima odabere neku aktivnost koju vi ne znate, tipo, ne znam, zove vas na skijanje, a zna da vi niste skijaš i onda svi skijaju, a vi ste, eto, tako, stojite sa strane i ne znate šta, će od sebe, šta ćete od sebe, jel'? Znači, na bilo koji način će vas isključiti. Zašto je isključivanje opasno? Zato što vi opet se osjećate da niste dovoljno dobri, jer postoji nešto što drugi znaju, a vi ne znate. Nešto za što su drugi sposobni, a vi niste. Nadalje, tračevima. Znači, način će izvlačiti informacije, govorit će drugima o vama, govorit će ružno o vama s tim da uvijek će to biti djelomične istine, modificirane istine i reinterpretirane istine. E, zašto? Zato što e, na taj način, znači djelomičnim istinama, narcis će, ako se dogodi da ga se suoči sa tim ponašanjem, on će naći načina da se izvuče iz toga. I to, i zato su oni toliko dobri u manipulaciji, zato što oni Uvijek znaju interpretirati situaciju na način na koji će kojim će drugi povjerovati a on će se izvući Nadalje, narcis može triangulirati time što će e, treću osobu idealizirati ili, e, ili crniti čak. E, šta to znači? To znači da će narcis recimo e, hvaliti treću osobu e, do, u, u tolikoj mjeri da ćete se vi osjećati nesposobnim, lošim, nedovoljno dobrim i samim tim ćete se osjećati loše i imat ćete potrebu dokazati da to nije istina. Osim toga, ako ocrnuje drugu osobu, to će isto učiniti na način da, na taj, da subtilno biti ocrnjuje vas. Znači, ako vi imate neku crtu koju on u datom trenutku želi ocrniti, on će u biti crniti neku treću osobu koja ima tu crtu. I uopće neće spominjati vas, ali vi ćete znati šta on vama zapravo govori, on ili ona. I to je jedna jako suptilna i samim tim iznimno destruktivna manipulacija. I osim toga postoji vam ona metoda, na engleskom se to kaže dog whistling, znači pištanje psu. E, to je zbog toga što vam postoje one, znate, postoje one specijalne... E, pištaljke za pse koje samo paš čuje zbog osjetljivosti sluha. znači paš čuje od frekvencije koje mi ne čujemo. Šta to znači? Dog whistling znači da u društvu narci će reći nešto što ćete samo vi kao žrtva prepoznati kao zlostavljanje. A to će biti zlostavljanje. Znači, narcis može, ne znam, adresirati, spomenuti nešto, e, nešto čega se vi sramite, e, neku vašu crtu koju vi ne volite. Znači, bilo šta što vama izaziva neki osjećaj neugode, a što drugi ne znaju. I vi ćete se osjećati iznimno neugodno i loše, dok drugi ljudi u razgovoru uopće neće to shvatiti jer oni ne znaju pozadinu te priče. Ovo je isto jako, jako suptilna, jako destruktivna manipulacija. Znači, triangulacija je isto oblik i to jako čest oblik Manipulacija od strane narcisa. Često se koristi jer je jako učinkovita. U naravi može se svesti na onaj princip zavadi pa vlada. Znači, narcis će uvijek na neki način sukobiti dvije strane, subtilno, neprimjetno. Time će stvoriti kaos u kom će narcis dominirati jer će svi ostati lojalni narcisu. Učinak ovaj triangulacije uvijek da se vi kao žrtva te, te manipulacije osjećate loše, nedovoljno dobro, nedovoljno cijenjeno i posramljeno. Izbjegavajte to. Znači, obratite pažnju ako, vas, ako se u bilo čijem društvu osjećate na ovaj način i malo promislite o tim odnosima. Nije Naravno, da nije svako prozivanje triangulacija, nije svaki trokut triangulacije, međutim, ako uočite znači da se neka ponašanja ponavljaju onda dobro obratite pažnju i zauzmite se za sebe to je ono što vam ja želim hvala vam na vremenu koje ste mi dali hvala vam na, na pažnji i hvala vam što me pratite ako me ne pratite svakako vas pozivam da se pretplatite na moj kanal uključite obavijesti ako imate pitanja, možete ih ostaviti u komentarima ili sugestije za neke teme. Također, ako želite privatne razgovore sa mnom, možete se predvilježiti za coaching putem maila. Mail adresu imate u opisu kanala. Svakako vam hvala za sad i do sljedećeg razgovora. Ja vam želim svako dobro. Ćao!